9. svibnja u Kulturno-informativnom centru Gospić održat će se tribina pod nazivom Roditelji na zadatku. Tribinu organizira Savez društava Naša djeca Hrvatske u suradnji s domaćinom društvom Naša djeca grada Gospića. Društvo Naša djeca grada Gospića odabrano je kao jedno od tri društva Naša djeca u cijeloj Hrvatskoj koje će ugostiti ovu tribinu. Ona je namijenjena roditeljima, učiteljima, odgajateljima, stručnim suradnicima, znači svima i svim ostalim zainteresiranima koji bi htjeli nešto saznati o općenito odgoju djece o psihosocijalnom razvoju. Teme koje će se obrađivati su pitanja i savjeti o zdravlju, pravilnoj prehrani, zaštiti djece od nasilja na internetu, medijskoj pismenosti djece, vršnjačkog nasilja, prevencija ovisnosti, poteškoćama u govoru, učenju i slično. Govornici na tribini biti će eminentni stručnjaci iz svojih područja djelovanja. Imamo jedan mobilni tim stručnjaka koji nam dolazi iz Zagreba, to je novinarka i moderatorica tribine, gospođa Višnja Biti. Ona će držati predavanje o tome kako i zašto učiti o medijima. Imamo jednu doktoricu, pedijatricu, odnosno gastroenterologinju, koja će govoriti o rastu i razvoju i prehrani djece. Imamo jednu profesoricu psihologije, ona će govoriti o izazovima roditeljstva. I naš prijedlog je bio jedan stručnjak s našeg lokalnog područja, to je naša profesorica sa odsjeka za učiteljski studij, profesorica psihologije, doktorica, docentica znanosti Anela Nikčević-Milković, ona će govoriti o učenju vještina učenja. Nakon tribine svim stručnjacima će se moći postavljati i konkretna pitanja, po želji anonimna. Također za potrebe savjetovanja biti će otvorena i posebna e-mail adresa roditeljinazadatku@savez-dnd.hr, gdje će svi zainteresirani 7 dana nakon tribine moći postaviti pitanje ili zatražiti savjet.